Glazbeno-kazališno-medijski projekt Montaž stroja Mali čovjek želi preko crte bliži se svom vrhuncu. Želimo svima poručiti da mali čovjek može preko crte. Preko svih crta koje je društvo postavilo, koje smo si sami postavili, možemo preko njih. Pokazat ćemo to kroz taj performans, kroz tu predstavu. Da li se osjećaš u Hrvatskoj kao mali čovjek? Pa naravno da, jer nemamo puno od nas ovako koji živimo ovdje. Malo vrlo, malo, mi smo manjine i zbog toga smo mali čovjek. Ja osobno mislim da tada mali čovjek može preko crte samo ako se udruži sa nekim drugim. Znači mali čovjek može zajedno sa drugim malim ljudima preko crte. Ljudi mora doći pogledati ovu predstavu jer da vidi neko ko ja i kao i druge osoba koje želi živi ovdje na miru, koje želi radi, ima žena i obitelji. Predstavu koja poziva na slogu i zajednički život i pokazuje kako mali čovjek ipak može preko crte, pogledajte ovog petka, subote i nedjelje u Pogonu Jedinstva.